Tako mi stvoritelja zemlje i nebesa koji hrani sva stvorenja i tako mi sedam mushafa i tako mi našeg velikog Božijeg poslanika Muhammeda i 124.000 pejgambera i tako mi sablje koju pašem, niko ne smije prekršiti ono što je napisano dok oni budu pokorni mojoj službi i vjerni mojoj zapovijesti. Dio je ovo Ahdname koju je fra Anđelo Zvizdović, poglavar samostana daleke 1463. godine, dobio od sultana Mehmeda II. Fatiha za opstanak Franjevaca u Bosni, ali i povratak stanovništva koje je pobjeglo pred osmanskom vojskom. Desilo se to godine 1463. blizu Fojnice na polju Milodraž. Franjevci u Bosni i Hercegovini prisutni su više od 7 vijekova, a prošlo je tačno 557 godina od uručivanja Ahdname, a riječ je o jednom od najvažnijih pravnih i diplomatskih dokumenata u političkoj historiji Bosne i Hercegovine. Uoči Dana državnosti Bosne i Hercegovine, naš sagovornik je fra Vjeko Eduard Tomić, doktor nauka, župnik župe Svetog Ilije proroka u Novom Šeheru. Točno. Hvala vam lijepa što ste se odazvali pozivu Radio Televizije Maglaj da progovorimo nešto više uoči velikog praznika naše domovine. Vlasti su se u ovih proteklih nešto više od 7 vijekova stalno mijenjale, ali Franjevci su opstali i ispovijedali svoju vjeru. Kako? Franjevci su opstali zato što su bili, kako ova knjiga kaže Anđelka Baruna, svjedoci i učitelji, svjedoci za istine evanđelja, učitelji naroda, prijatelji svih. Ono što je Sveti Franjo i htio da tamo gdje je mržnja da donose ljubav, tamo gdje je tama da budu svjetlo, tamo gdje je neprijateljstvo da donose mir. Zato što su u sebi imali snagu te karizme Svetog Franje Asiškog iz 13. stoljeća, a Sveti Franjo Asiški opet bio najbolji učenik Isusa Krista, zainteresiran za istinu, za mir i za dobro. To mi govori da su Franjevci u našoj zemlji bili dobri učenici Svetog Franje, da su uspjeli biti blizu naroda i uvijek u službi dobra svih ljudi. Što kaže arhivska građa? Kako je izgledala vjerska tolerancija kroz vijekove? Pa dobro, sama riječ tolerancija možemo je prevesti kao snošljivost, podnošenje tuđih ideja, stavova, uvjerenja i ona uvijek. Ja bih volio da je ovdje riječ o vjerskoj jednakopravnosti, ravnopravnosti, zajedništu, što je opet stečevina novih vremena. Čim imate pojam tolerancije, već upućuje da netko veći upravljač podnosi onu manjinu onoga drugoga, a ne mora. Naprimjer, kao što Wikipedia kaže za toleranciju, mi možemo sada podnositi, ovčar je natjerao ovce na našu njivu i mi to podnosimo. Ali ne moramo to raditi uvijek. Ako pitate za vjersku toleranciju, vjersku snošljivost u prošlosti u Bosni i Hercegovini, je li tako? Da. U vrijeme otomanske okupacije, to je 5 stoljeća, onda možemo kazati da ju je postojala je već zbog same činjenice danas da su katolici, odnosno kršćani, u ovoj zemlji preživjeli do dana današnjega. Dakle, očito je nije bilo, ali svaka vlast ili svaka religija želi biti dominantna na svome području. Imali ste, na primjer, ono iz 16. stoljeća, nakon sukoba protestanata i katolika, 1555. godine mir u Augsburgu, gdje kaže zaključak da će biti pravilo onaj tko upravlja određenim područjem ima pravo nametnuti svoju religiju podanicima. Što znači,
vjera kralja ili vjera kneza mora biti i vjera podanika. Tako da danas imate u Njemačkoj sjever i istok su protestanti, jug i zapad su katolici. I onda je to tako i bivalo. Dakle, svaka religija želi biti, smatra sebe univerzalnom, dakle općom i dominantnom i želi biti jedina. E sada, to je mislim i u redu. Svaka religija smatra da je ona konačna, zadnja Božja. E sad samo nije u redu da se to postiže nasiljem, nego to treba biti slobodna volja. Mi smo do pluralizma religija i slobode religija stigli tek čini mi se u 20. stoljeću. To je nešto moderniji izum, a do tada je bilo kom opanci, kom obojci. I nije bilo jednostavno preživjeti za katolike, naravno i kršćane, u Bosni i Hercegovini koja je bila teokratska država islamskog karaktera, feudalnog društvenog uređenja. Franjevci Bosne Srebrene, odakle dolazi ovaj naziv, što kaže historijska građa? Franjevci Bosne Srebrene u srednjem vijeku imaju svoje središte u Srebrenici. I odatle je taj naziv Bosna Srebrenička, Bosna Srebrena, a zato što je očito Srebrenica u to vrijeme bila puna katolika, bilo važno središte i društvenog i gospodarskog, pa valjda onda i kulturnog života, i Franjevci su smatrali da je upravo to mjesto povoljno kao za utemeljenje njihove same središnjice, a to nam opet govori, to su opet povijesne činjenice, koliko je Franjevačka provincija Bosna Srebrena bila rasprostranjena, otprilike na Hrvatsku, na Mađarsku, do Crnoga mora, dakle jedno ogromno prostranstvo od Jadrana do Crnoga mora. To je ono vrijeme tek kada Franjevci stižu ovdje u ovo područje, nakon čega su kroz stoljeća od provincije Bosne i Srebrene odijelile se provincije u današnjoj Slavoniji i današnjoj Dalmaciji. Ono čime se Franjevci u Bosni i Hercegovini zasigurno ponose jeste obilje historijske građe koja je smještena u samostanima i bibliotekama. Što je možda najvrijednije od te arhivske građe i koliko je ona interesantna istraživačima, da li se koristi i u koje svrhe? Pa recimo, od povijesne građe koju imate danas u našim samostanima, ja mogu spomenuti primjer samostana u Kraljevoj Sutjesci, koji posjeduje 3.500 povijesnih isprava od 15. do 19. stoljeća. Imate evo baš taj samostan koji je meni bliži jer sam tamo službovao 6 godina, posjeduje 31 inkunabulu. Inkunabule su knjige koje su tiskane do 1500. godine, što čini više od polovice svih inkunabula koje posjeduje Bosna i Hercegovina. Pa tu su dalje recimo matične knjige iz 1641. godine. To sve posjeduje samostan u Kraljevoj Sutjesci. Evo, doći ću ja do nje. Htio sam ovdje pomenuti ovaj samostan da posjeduje darovnicu kralja Matije Korvina iz 1483. Naravno, fojnički samostan, znamenita Ahdnama, vjerojatno jedan od najvažnijih dokumenata koji je u posjedu Franjevačke zajednice Bosne i Srebrene. Imate nadalje Franjevačke ljetopise, ne smijemo ni njih zaboraviti. Oni su isto dragocijenost. 17., 18., 19. stoljeće, zapisi o vremenu. Što znači da oni koji žele istraživati crkvenu i povijest Bosne i Hercegovine, da su baš znanstvenici od formata, naći će put do franjevačkih knjižnica od samostana do samostana, uključujući i naše središnje institucije u Visokom ili Sarajevu, gdje je more toga za istraživanje, gdje se mogu silne knjige i doktorati napisati i objaviti. A evo, prije samog razgovora pokazali ste nam knjigu iz 1700 i neke 96. godine. 1796. Moram vam priznati da takvu vrijednost nikada nisam imala priliku držati u rukama. O kakvoj se knjizi radi? To je knjiga fra Filipa Lastrića, Od uzame se zove. To je u stvari zbirka njegovih propovijedi Od uzame, Vade mekum, nešto što je propovjednik, svećenik trebao nositi stalno uza se, na brzu ruku pripremiti se za propovijed za vrijeme mise. A Filip Lastrić je 1700. do 1783. znamenit velik lik Franjevačke provincije,
provincijal, prvi koji se znanstveno bavio poviješću, jedan velikan kojeg zaista vrijedi upoznat, a ponešto i pročitati. Interesantno je da sad kad krenete to čitati, razumjet ćete. To je ovaj stariji izraz, malo stariji nego što mi sad govorimo, arhaični, ali ćete vi moći to razumjeti i ja to koristim sebi. Koristio sam koji puta za propovjed, a u jednom tekstu za kalendar Svetog Ante za 2021. godinu koji sam radio po narudžbi redakcije, upravo sam uzeo nekoliko njegovih misli kao potkrepu teksta koji sam radio. Kakvu ulogu Franjevci imaju u očuvanju tradicije katolika na ovim prostorima? Pa nije, nama to nije primarna zadaća. Dakle, nama je cilj očuvanja katolika. Naša je dužnost ono što je dužnost cijele crkve, navještanje evanđelja, navještanje istine o Isusu Kristu koji je spasitelj cijelog svijeta i svakog čovjeka, i to je ono pogonsko gorivo cijele crkve. A onda kad je narod tu, kad narod je očuvan ili kad je narod oblikovan evanđeljem, onda je narod bogat, onda je narod sretan, onda je miran, onda ima života, ima budućnosti, i onda ta tradicija svakako da spada na tu našu brigu za dobro naroda. Kad mu navijestite evanđelje, kad ga hranite Kristom, spasiteljem, onda i tradicija dođe na svoje mjesto. Dakle, ne moraju postojati nekakvi određeni planirani projekti, jer nam to nije prvotni cilj, ali dolazi uz religiju, dolazi uvijek i kultura, dolazi umjetnost, dolazi vam odgoj, obrazovanje, i ide sve ključa životom. Posljednja bosanska kraljica, Katarina Kosača, zasigurno je jedan od najtragičnijih likova u historiji Bosne. Žene u srednjoj Bosni poslije toliko vijekova žaluju za Katarinom. Kako vi čuvate uspomenu na posljednju bosansku kraljicu? Evo reći ću vam odmah, u Franjevačkom redu, treći Franjevački red, to su laici koji sudjeluju u življenju Franjevačke karizme, eto recimo barem mira i dobra, prijateljstva prema svim ljudima i svemu stvorenome, ima upravo kao zaštitnika i nosi naslov kraljice Katarine. Ona se u našem redu poštiva kao blaženica zato što je i sama bila članica trećeg Franjevačkog reda, zaštitnica Franjevaca, bila je katolkinja u ostalom, a pokopana je, to valjda isto znadete, u Franjevačkoj crkvi Ara Cieli, vrata neba, na Kapitolu u Rimu. I to sve govori o njenoj bliskosti s Franjevcima i njena uspomena među nama očuvana do dana današnjega. Ona nije službeno proglašena blaženicom, niti sveticom u katoličkoj crkvi, ali je visoko cijenjena i uspomena na nju se čuva kod nas Franjevaca. A kao što ste i rekli, ovo da žene oko kraljeve Sutjeske i dan danas u narodnoj nošnji nose tu crnu maramu, znak žalosti za kraljicom Katarinom, koliko je bila dobrodušna i bliska običnom čovjeku. Poruke mira i suživota često čujemo od Franjevaca Bosne Srebrene. A drugačije niti ne može biti, jer svet Franjo je bio takav. Franjevci kao njegovi sinovi moraju biti nositelji toga, rekoh malo čas, mira i dobra prijateljstva prema svakome. Uostalom, i sveti Franjo, ali i samo evanđelje je blago mirotvorcima, blago milosrdnima, blago čistima, blago dobrima. Tako da je autentična franjevačka karizma je zainteresirana za prije svega za dobro crkve i katolika, ali za svakoga čovjeka i za svakoga stvorenja. Podsjetit ću vas ovdje na pjesmu svetog Franje, pjesma Brata Sunca, gdje on hvali sve stvoreno i želi u svakome stvorenju vidjeti Božji trag. Imate, evo spomenut ću i ovo iz života svetoga Franje, ta poznata legenda, pa i činjenica o pripitomljavanju vuka, gubijskog vuka, a sliku toga nalazimo konkretno ispred crkve u Novom Šeheru. Vidjeli ste tu skulpturu, sveti Franjo, siromašan, bespomoćan, koji nekakvom snagom Božjega duha usudi se prići jednoj zvijeri kakva je vuk, koja nanosi štetu građanima. S kojom snagom on to čini, to samo dragi Bog zna, ali to je Franjevaštvo, to je sveti Franjo. Jednostavno, blizu ste svakome, blizu potrebnima, blizu ugroženima, blizu marginaliziranima, onima koji nemaju nikakve sigurnosti, jer sveti Franjo je već sama red manje braće, Ordo Fratrum Minorum, Franjo koji je ostavio elitu
on koji je bio iz trgovačkog miljeja, gornja klasa, ostavlja to svoje bogato ruho i oblači franjevački habit, koji sad izgleda ovako možda i raskošno i modno, ne znam, stilistički kako, ali je u stvari u svojoj biti seljaka u Umbriji 13. stoljeće bio jedna obična žaka, prtena vreća, znak siromaštva. E to je kad ste bogati duhovnim božjim vrijednostima, a imate prazne ruke i toplo, široko srce, onda nemate problema prići bilo kojem čovjeku, nebitno vjera, rasa, religija, što god. I to je Sveti Franjo. Što su Bosanci i Hercegovci za Franjevce? Ma, kao i svi ljudi dobre volje, braća i sestre. Ne mogu biti ništa drugo. Franjevci mogu biti nekako začin, neko vezivno tkivo, jer su zainteresirani za svakoga čovjeka. Pa inače, katolička baština je i ono jedno uključivanje svih, ne ili, bez negacije suprotnosti, da pače uz prihvaćanje drugačijega i različitoga. To sam htio spomenuti kad ste me pitali o toleranciji. To je jedna niža razina. Mi se ne možemo zadovoljiti s tolerancijom. Vi tolerirate mene da sam u franjevačkoj odori, ja vas da ste stavili šal oko vrata, ali zapravo je korak dalje i bliže čovjeku prihvaćanje drugoga u njegovoj različitosti i posebnosti. I Franjevci kad uspiju to živjeti, svjedočiti, onda sigurno da pomažu sve brojne procese u zajednici gdje žive, u društvu u kojemu jesu. Da mu pomažu da ta zajednica, to okruženje bude plemenitije, bolje i da bliže idealima koje Bog postavlja pred svakoga od nas. Ne moramo biti ni religiozni. Imamo razum, imamo prirodni zakon u sebi. Dobro činiti, zlo izbjegavati. Kako vi vidite Bosnu i Hercegovinu danas? Nisam zadovoljan kao ni vi, kao ni vaš snimatelj. Odlaze mladi ljudi, ljudi teško žive, ispod praga siromaštva. Dogovor se politički nikakav ne postiže, besperspektivnost, sivilo. Pogubili smo onaj optimizam prije 20 godina i treba dobro sjest, zamislit se, osloboditi se ovih stranih utjecaja. Mi sami ako sebi želimo dobro, jedni, drugi, treći, sjesti, dogovoriti se. Osloboditi se tih maksimalističkih aspiracija, najlakše bi bilo istolerirati se, ali hajdemo prihvatiti ovog drugog i trećeg pored sebe, koji ima svoje posebnosti, želje, prava, težnje, i tu negdje naći se na sredini negdje, ali pošteno, iskreno, bez upliva sa strane svjetskih centara moći izdogovarati se, reorganizirati ovu zemlju. 20 godina tapkamo u mjestu s Daytonom, nije nam puno bolje nego gotovo da se ide pomalo unatrag, a vidi se, zemlja se prazni, depopulacija, ljudi su nezadovoljni, bez zajedničkog dogovora. Hajdemo reći kako do jednakopravnosti, do zajedništva, gdje će svi biti zadovoljni, a da se ipak svi odreknu nekih svojih maksimalističkih zahtjeva. Moguće je, uz malo dobre volje, mislim da nam to ono što ovog trenutka i treba. Kakvu budućnost priželjkujete našoj domovini i što će Franjevci uraditi na očuvanju njene višestoljetne samostalnosti? A priželjkujem jednu zemlju u kojoj će svatko moći živjeti svoju posebnost, gdje će se poštivati svačija prava, narodna i pojedinačna, gdje postoji sloboda vjere i sve druge mogućnosti obrazovanja, blagostanja. Zamišljam i sanjam zemlju sretnih ljudi u kojoj se ljudi vraćaju, gdje smo ponosni da smo Hrvati, Bošnjaci, Srbi, gdje smo ponosni da smo Bosanci i Hercegovci, da je ovo naša zemlja, zajednički dom sva tri naroda i ostalih nacionalnih manjina, zemlja u kojoj je lijepo živjeti. Ja ću vam tu, već vidim da pitali ste mi za kraljicu Katarinu, ona je, ja rekao sam, katolkinja, a hajde joj sad odredite nacionalnost. Svi će se naljutiti. Dakle, u to vrijeme nije to pojam ni bio koji su ljudi isticali, ali ona u sebi ipak ima dovoljno elemenata od sve tri naše nacije i od sve tri religije. Pravoslavno porijeklo po majici, katolkinja, udala se za katolika, živjela u katoličkom okruženju, djeca su joj, nažalost, ostala bez nje, prihvatili su spletom okolnosti islam. Znači, može biti dovoljno naša Katarina kao jedna paradigma da bude naša, da se pokušamo vidjeti na njenom životu možda kako naći nekakav zajednički nazivnik. Fratomiću, hvala vam puno na ovom razgovoru i sretan vam Dan državnosti. Hvala vama također.